Porluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Ja sam Zoran Skala i vas pozdravljam svih srdačno u ime tranzicijske inicijative TIKO. I hvala vam što ste došli. Za one koji nas ne znaju, ima ovdje koji, s kojima nismo do sada komunicirali, samo da kažem da je tranzicijska inicijativa TIKO jedna skupina građana otoka Krka koja postoji već 6 godina. Zajedničko im je toj skupini da su zabrinuti ovim stanjem šta se dešava oko nas, kako se na planetarnu situacija pogoršava, i zabrinuti s time što na to nema zapravo adekvatne reakcije društva. Pogotovo sada kada su se dogodili razni događaj poput pandemije, poput ovog rata u Ukrajini, nekako se klimatska kriza potpuno izgubila iz vida ljudi. E zbog toga smo mi, pogotovo zato što među nama ima dosta starih ljudi, na sreću imamo i nekih mladih, i mi znamo da se situacija u našem okruženju bitno promijenila od vremena kada smo mi bili djeca, pa do sada. A ono što najavljuju znanstvenici, to je fakt doista opasno za današnju djecu. I upravo zbog toga mi smo sebi dali u zadatak da pokušamo malo protrgnuti otočku javnost, da ukažemo na to. I onda smo, čim je malo pandemija počela da pada, mi smo se dogovorili da ćemo održati razgovore sa stanovništvom za sjeverni dio otoka Krka, 3 u Omišlju, i za južni dio otoka, 3 u Puntu. Samo jedan od tih razgovora, onaj prvi u Omišlju, morao biti otkazan zbog epidemioloških razloga. A ovih drugih 5 događanja se održalo. E sad, ovo je trebao biti skup na kome će se zapravo sumirati rezultati tih razgovora. Međutim, odaziv ljudi na te naše razgovore nije bio dovoljno dobar da bi mi mogli govoriti o ikakvom, koliko toliko statistički relevantnom odazivu stanovništva, pa da ga možemo prezentirati kao stav stanovništva. Nego možemo razgovarati o tome kakva je percepcija ljudi o klimatskoj krizi, i ne samo ljudi, nego i nositelja odlučivanja ovdje na otoku Krku, a da ponovim, znanstvenici tvrde da je to najveća kriza s kojom se čovječanstvo ikada suočilo. Dakle, mi smo priprema za tu krizu i stavljanje u zaštitu djece koja će biti njom najviše pogođena, zapravo kao da nikoga ne uznemirava. I onda smo mi organizirali te skupove, svaki smo uredno najavili i putem društvenih mreža, oglašavanjem, putem e-maila većim subjektima i preko radija OK i radija Rijeke, kojima moram stvarno zahvaliti jer su nas svaki put jako dobro pratili u tome. Dakle, šta smo mi pokazivali na tim našim razgovorima? E sad ću ja to malo ukratko da vam izložim, da i dobijete neku ideju o tome. Dakle, prvo smo govorili o mijenjanju klime, jer u 8. mjesecu prošle godine je Međunarodni panel za klimatske promjene izdao crveni alarm za čovječanstvo. Samo dan, dva poslije je Antonio Guterres, generalni tajnik UN-a, izašao sa ovom izjavom da to mora biti posmrtno zvono za ugljen i fosilna goriva prije nego što unište naš planet.
Ni mjesec dana kasnije, papa Franjo je u Asiziju okupio i anglikanskog čelnika crkve Justina Welbya i patrijarha Bartolomeja da skupa upute apel sudionicima konferencije, klimatske konferencije u Glasgowu koja je održana u 11. mjesecu, da spašavaju svijet. Ništa se nije dogodilo, a ono što treba znati, upozorili smo ljude, našoj djeci slijede klimatske promjene zbog udvostručenja globalnog gospodarstva. Dakle, zbog inercije sustava, sve ovo što se do sad dešavalo je zapravo rezultat emisija stakleničkih plinova koje su se dogodile prije četvrt stoljeća. Njima slijedi ono što se dogodilo u 25 godina nakon toga. A tu, pri tome su globalno stanovništvo naraslo za 2 milijarde, a globalno gospodarstvo se udvostručilo, što znači i potrošnja energije i emisije. 3 dana od početka rata u Ukrajini je izašao novi dokument Međunarodnog panela za klimatske promjene i oni u njemu kažu, znanost je jasna, svako daljnje odgađanje usklađenih globalnih akcija dovešće do propuštanja kratke i brzo nestajuće prilike da se osigura budućnost u kojoj će se moći živjeti. I ovo upozorenje dole kaže, ukoliko ne zaustavimo eskalirajuće globalno zatopljenje, nećemo imati nikakvu budućnost. Treba li šta jasnije od toga? To nije sve. Mi smo svojim djelovanjem ugrozili bioraznolikost svijeta. Dakle, mi smo u zadnjih 50 godina najviše uništili 2/3 prašuma, pola koraljnih grebena, 87 močvarnih staništa, a to su najbogatija životom staništa na svijetu. I onda pogledate ovu ovdje sliku, svaki ovaj kvadratić je milijun tona mase sisavaca. Ovo tamno, to smo mi, ljudi. Ovo sivo, to su naše domaće životinje. A ovo crveno, to je ono što je ostalo od divljih životinja svugdje po svijetu. Znači, mi smo potpuno promijenili strukturu ovog svijeta. I što je najgore, za naš život trebaju ovi drugi organizmi oko nas i niko ne zna koji je minimalni broj vrsta koji podržava život čovjeka, ali ga i dalje sustavno uništava. Zašto se to događa? To je zbog ovog gospodarskog sustava koji je stabilan samo dok raste. I sad, rast BDP-a je za svih nešto o čemu se gotovo svaki dan slušate nešto na radiju i televiziji. A vidite ovaj dijagram ovdje. Ovaj dijagram, ova ovdje tamna linija, to je porast BDP-a od početka industrijske revolucije. Ovo ovdje je, ove površine tamno-crvene, to je zapravo sudjelovanje ugljena kao energije za taj rast. Pa je onda došla nafta, pa plin. Ali vidite da su to potpuno identični procesi. Ne možete imati rast gospodarski bez rasta potrošnje energije. I to je ono što je čisto fizikalna zakonitost. Tu ne možete ništa učiniti. A ovo s desne strane, to su posljedične emisije stakleničkih plinova. I to je ono zbog čega je sada oglašen crveni alarm za čovječanstvo. I sad, da bi naša djeca mogla preživjeti, moralo bi se prestati emitirati stakleničke plinove, što znači napustiti fosilna goriva. I sad, da se ovo uči u srednjim školama, a ova veza je poznata već desetljećima, ali se na neki čudan način ne nalazi u školskim udžbenicima. Da djeci postane jasno šta znači gospodarski rast i šta znači
potrošnja energije i koliko je to dvoje uvjetovano jedno s drugim. I sad, da bi se spašavalo djecu, trebalo bi da pusti fosilna goriva, šta će se dogoditi sa rastom, pa svako bi vam dijete reklo, pa ako je to skupo moralo rast, to mora padati. A je li vam to i jedan političar ili ekonomist rekao? I sad, to je tolika promjena koju mi moramo izvesti, jer sad, preko 80% energije svjetske se mora napustiti. Znači, fosilna goriva sudjeluju sa preko 80% u svjetskoj energiji. Ako ih morate napustiti, znači, rasta se morate odreći. Fosilna goriva sa 94% utječu na mobilnost ljudi i roba. Dakle, to je za naš način života nešto što je potpuno uraslo s nama. A fosilna goriva su neobnovljivi izvor energije i on će se izgubiti, htjeli mi to ili ne, oni nestaju. Jedino što mi možemo izabrati je da ih se odreknemo prije tako da bi nam djeca mogla preživjeti. Se ne bi dogodile nepovratne klimatske promjene. To je, klimatolozi po najnovijim izračunima tvrde da se mora napustiti fosilna goriva samo 8 godina, unatoč onim drugčijim političkim dogovorima iz Pariza i ovo što političari uspijevaju da se oko nečega sporazume. Ali ono što bi trebalo nam djece napraviti je za 8 godina. Međutim, ipak je rast još uvijek vrhunski cilj svakog političara i svakog ekonomista. Ja ne znam jesmo li mi svjesni što radimo. A moramo znati, naš način življenja, znači sve ovo što se radi sa ovakvim strojevima, što se potpuno ovisi o fosilnim gorivima i nije vjerojatno da to može, funkcije ovoga možete obavljati na struju, to je nešto što će, bez čega će naša djeca svakako živjeti. Zašto se to uopće ne može probiti u javnosti da rast nije nešto čemu treba težiti? Pa najviše zbog utjecaja onih koji najviše profitiraju na tome. To su vam ovi milijarderi, jel? Koji ima 2490 trenutno u svijetu. Dolarskih milijardera. E sad, koliko je to zapravo bogatstvo? Teško je i prezentirati ljudima kad se kaže, ne znam koliko neko ima milijardi dolara. Pa je to lakše težinski objasniti. Vidite, svako zna da je novčanica od 100 dolara veliki novac. 10 kila tih novčanica točno teži, vrijedi 1 milijun dolara. Za 1 milijun dolara potrebna su vam dva radna života sa prosječnom hrvatskom plaćom da bi ih mogli steći za rad tokom života. A gospodin Elon Musk, njegovo, znači protuvrijednost njegove imovine se cijeni na 2400 tona novčanica od 100 dolara. A sad vi malo, ono punko brod se može i potpuno doslovno shvatiti. I kako da podbognemo vlastitoj djeci da zbog fasciniranosti novcem odrasli ne izgube planet na kojem jedino mogu živjeti. Jer mi svi prizivamo investitore, dalje to zovemo ove ljude, evo ova sad sljedeće godine da pokupuju našu zemlju, poljoprivredno zemljište. Ono što treba znati, COVID, to je usporedba COVID-a sa klimatskom krizom. I to je zaista sitan problem u odnosu na klimatsku krizu. Međutim, pogađao je naš stare, koji smo, imamo i onaj birački potencijal, izlazimo na izbore. I da se ne bi nas ugrozilo, zaustavljeno je sve, praktično u mjesec dana. A puno veća kriza, koja se dešava sa klimatska kriza, ona uopće ni ne funkcionira, ona uopće nije još ni prozvana krizom kod nas.
Zbog čega se to dogodilo? Još jedna zanimljivost. Recimo, ovi milijarderi o kojim sam malo čas govorio, oni su u toku COVID-a, njihovo bogatstvo se povećalo za 5400 milijardi dolara. To vam je oko stotinjak, nešto manje od stotinjak hrvatskih godišnjih bruto domaćih proizvoda. I to je i ono što je najparadoksalnije, da se upravo ta njihova moć, to djelovanje tog gospodarskog sustava koji bogatstvo od siromašnih pumpa prema bogatima, se počelo smatrati kao da je nešto normalno. I ne samo to, nego nam govore da su to demokratska društva, pa ispada da smo svi mi zapravo htjeli da sustav tako funkcionira, da njima toliko bogatstvo bude usmjereno. U suštini, budući da imaju ogromne novce, oni imaju ogromnu sposobnost da lobiraju, da korumpiraju i zapravo se izbore rješavaju svoju korist. I tako da smo mi zarobljenici njih i mi bi trebali, da bi zaštili djecu, tražiti izlaze iz takvog stanja. I moguće ih je naći, ali kao što vidite, nije moguće dobiti slušateljstvo za takav razgovor. Zašto se sve to skupa dogodilo? Pa to je upravo zbog nadnaravne moći narativa, koju je baš moja generacija bila opčinjena. Taj narativ tvrdi da je gospodarstvo prioritet preko svega. Međutim, gospodarstvo je samo podsustav društva. A naše društvo je podsustav onog globalnog živog svijeta. Prema tome, ne može biti ono prvo, mora se vidjeti kako ono utiče na svoje okruženje. Mjera uspjeha tog gospodarstva je gospodarski rast i to izražen u novcu. Kad nešto izražavate u novcu, vi ne možete uzeti u obzir kako to djeluje na društvo, kako to djeluje na okoliš. Onda ono što se njeguje je konkurentnost i natjecanje. To se ispostavilo kao da su to glavne vrline. Međutim, u svijetu koji ostaje bez resursa, ako ostaje to biti glavna način kako funkcioniramo, pa mi ćemo samo tući među sobom. Idealan poslovni ambijent je slobodno tržište u što manje države i regulatornih ograničenja. I to je ono što su najbogatiji iskoristili. Da stalno prile, da ne treba njima regulacija, da regulirajte, pa ćemo mi investirati, pa ćemo mi sve, i oni su sve bogatiji, a ostatak svijeta je siromašan. Onda potrošnje se glorificira kao neka vrlina, kad svi se hvale, kada, ne znam, o Božiću i Novoj godini, potrošnja naraste, u stvari potrošnja na planetu, koji ostaje bez resursa, je zapravo napad na interese djece. Njima ostaje sve manje. Investitori, njihov kapital je najdraži gost svima. Ovi najmilijarderi mogu šetati svakom predsjedniku na svijetu, odmah u kancelariju ako se pojavi. Dok ovi drugi ne mogu. I sad pogotovo ovaj moment je kod nas kritičan, što je sljedeće godine ide na prodaju poljoprivredno zemljište. Ja bih rekao, to je zadnji resurs koji je preostao u ovoj zemlji, koji može osigurati stanovništvu preživljavanje u ovim okolnostima, i sad ga prodamo nekom, recimo Billu Gatesu, koji je onako već najveći vlasnik poljoprivrednog zemljišta u Sjedinjenim Američkim Državama, pa nekima i hrvatsko poljoprivredno zemljište. To su apsurdi. Devastacije u okolišu i društvena nepravda se ne penaliziraju, a ono što rade ovi najbogatiji, dakle lobiranje, poslovanje preko poreskih rajeva, sve je to zapravo legalizirano i postalo je normalno. I dok se nas uspjelo čarati s tim, ono što je problem je što to i dalje djeluje, a situacija se promijenila i, da kaže, vrišti za promjenom da se to tako više ne radi. Onda razgovarali smo sa ljudima i o turizmu, našoj monokulturi, od čega svi žive.
Ovaj način dolaženja gostiju bez fosilnih goriva, što bi moralo biti i što će biti u konačnici, ne može više funkcionirati. To znači da mi moramo računati na to da turizma zapravo će biti manje, i to puno manje. Kako ćemo mi otok pripremiti na tu situaciju, o tome se ne razgovara. Kako ćemo mi pripremiti našu djecu da budu samodostatna u osnovnim potrebama i da se pripremaju da budu otporniji na krize za koje znamo da dolaze. O tome se ne razgovara. Svi su se nekako uzdaju da će ovaj turizam funkcionirati zauvijek. I zato se sve rasprodaje i zato smo ono napravili sa našim obalnim područjima, onoliko ga devastirali koliko jesmo. Dakle, ove stvari su znanstveno praktično neupitne. I nećete vi čuti nekog političara i ekonomista da se kači sa ovim temama i da se spori s njima. Ali ono što je njihova moć je da to ignoriraju. I djeca su izlazla i na štrajkove prije pandemije, više sad, onda tokom pandemije manje. Ovdje su ispisali, mijenjajte sustava, ne klimu. Recite istinu. To je ono što oni cijelo vrijeme govore, a mi se pravimo da to ne čujemo. To je onaj don't look up moment. Mi ne vidimo da dolazi kriza, niti da mi šta moramo poduzeti. I sad to djeca ulaze u vrijeme najvećih promjena koje u povijesti čovječanstva potpuno neprimljene, mi nećemo da o tome ni razgovaramo. Ono što bi bila najveća vrijednost da u ovakvim okolnostima je da se jača samodostatnost i otpornost. Dakle, samodostatnost, to je sposobnost samostalnog namirivanja osnovnih potreba. Ako ih možete sami namiriti, onda vas vanjski poremećaji manje pogađaju. A ne kao ovo sada, negdje se dogodi rat, poremete se transportni tokovi za fosilna goriva i sad cijeli svijet u problemu. Ako to imate riješeno osnovno sami, to je dovoljno. I otpornost, to je sposobnost brzog oporavka od teškoća, od elementarnih nepogoda, od ekonomskih kriza, sigurnosti i drugih kriza, što je stvar na kojoj treba raditi. Zatim smo sa stanovništvom razgovarali da razmislimo o ranjivostima na osnovne potrebe. Tu je ta lista, ali neću cijelu proći, nego da se fokusiramo na hranu. Živimo u Primorsko-goranskoj županiji u kojoj je samo 0,5% stanovništva radi na proizvodnji hrane. Čak ni to nije potpuni podatak jer se radi o statističkoj kategoriji poljoprivreda, ribarstvo i šumarstvo. I sad, bez fosilnih goriva, znači u vrijeme mojih djedova i baka, u Hrvatskoj je radilo 72% stanovništva na proizvodnji hrane da bi imali svi što za jesti. Kako ćemo mi bez fosilnih goriva nadomjestiti taj gap, kad bez fosilnih goriva vi praktično ostajete bez industrijske poljoprivrede i bez mogućnosti da dovozite hranu sa velikih udaljenosti. Prema tome, nešto tu treba napuniti, to se mora promijeniti. Da li bi mogli biti samodostatni u hrani? Pa barem načelno da. Jer u županiji se raspolažemo statistički sa 800 kvadratnih metara po stanovniku poljoprivrednog zemljišta, što bi trebalo biti dovoljno kad bi na tome radili. E onda smo išli malo u više detalja, ja neću proći kroz sve ovo, ali recimo jedno od osnovnih pitanja na koje bi moralo se znati odgovora vezano je za hranu, tko se brine o sigurnosti prehrane otočana? I to se ispostavilo da je odgovor zapravo jasan, nitko. Odnosno, prepušteno je sve trgovačkim lancima. A trgovački lanci su profitne organizacije, to su profitni subjekti. Kada prestanu dobivati profit na određenoj lokaciji, oni zatvaraju poslovanje. I sad kad se to dogodi da vam
nekoliko uzastopce turističkih sezona podbaci, a vi ostanete bez prihoda, pa i stanovništvo malo troši, to je jedno po jedno otpada. To se događa u svijetu. To već ima i svoj naziv, to se zovu prehrambene pustinje. Kad vi više ne možete, nemate gdje kupiti robu. I sad, kako ćemo se mi za to pripremiti? A znamo da je Krk prije 50 godina, recimo, bio praktično samodostatan hran, pravio se svega i žita i ovoga i onoga, a sada i ono što zovemo poljoprivreda na Krku, uglavnom se svodi na vinogradarstvo i maslinarstvo. A od drugoga što dnevno dolazi na stol, šta imate? Ništa. Onda, drugo je važno pitanje u slučaju prekida dotoka hrane izvan granica Primorsko-goranske županije, koliko dana bi stanovništvo Krka imalo rezervi hrane? Ni to naravno niko ne zna. Ali se možemo poslužiti sa evropskim podacima. Zapravo u većini evropskih gradova, budući se svi snabdijevaju preko trgovačkih lanaca, a trgovački lanci posluju tako da imaju što manje financijskih sredstava vezanih za zalihe, to je ona just in time nabava, tako da rezervi hrane imate za 3 do 5 dana u prosjeku Evrope. I sad, to su tolike ranjivosti u osnovnim potrebama da bi trebalo pomalo dizati paniku, jer mi ulazimo u razdoblje takvih poremećaja. Onda, pitanje je koliko otočana zna kako se agroekološki proizvodi hrana. Ja bih rekao, mi možda ovdje imamo u sali dobar postotak tih koji to znaju. A to je vrlo mali broj ljudi. Onda, recimo, ne možete dobiti hranu izvana i vi bi nešto i stavili u zemlju i uzgajali sami, ali odakle vam sjeme? Hibridno sjeme, ako ono što je ostalo na policama, to možete staviti u zemlju. I ono jednu sezonu da urod, sljedeće sezone već morate nabavljati novo, ako možete nabavljati, ako nemate svoje. I ono pitanje koje sam već naglasio, hoće li poljoprivredno zemljište Krka u rasprodaju sljedeće godine? Jer ja mislim da to bio jedan od najsnažnijih autogolova na ovom otoku. Nastavili smo razmatrati sad situaciju s drugom velikom osnovnom potrebom, a to je voda. I tu bi isto trebalo znati neka pitanja. Recimo, bi li višednevni nestanak električne energije na području Krka izazvao i višednevni nestanak vode i zastoj u tlačenoj kanalizaciji? Zašto višednevni uopće spominjemo kad to do sada i nije bio slučaj? Barem ga se ja ne sjećam. A zato što kad pogledate gdje su se u svijetu dogodili najteži toplotni udari i kakve su manifestacije toga bile, pa kad se dogodi da temperatura naraste na nekih 40 ili ne znam koliko stupnjeva, pa svi uključe klima uređaja na maksimum, da bi i frižidere sve uključe, onda se dogodi da se mreža električna raspadne. Kad se raspadne električna mreža, onda sve što nema neko backup, napajanje, staje. I sad, postavlja se pitanje, je li to značilo nestanak struje, to je zastoj u raspoloživosti vode, pa ćete u najgorim, kad bi vam se bar bilo dobro poluti po glavi, nećete imati čime, jer neće biti vode u mreži. Najgora kanalizacija u jednom naselju je situacija ako ima tlačeno kanalizaciju koja se mora pumpati, kad nestane struje, a 40 stupnjeva vani, pa to vam je biološka bomba. To se mora nekako riješiti naprijed, inače će biti strašno. Onda imate to pitanje, u takvim uvjetima, nit može kod takvih visokih temperatura kuhati šta skuhati, ako nestane struje, ne možete otići u dućan pa kupiti hranu, jer morate sve su bar kod kase, uvijek mora nešto napraviti pip, prije nego što vi možete iznijeti izvan dućana. To ne radi, a njima se hrana može kvariti, a da je ne mogu prodati van jer nemaju tu mogućnost
da izdaju robu prije nego što je kompjuterski obrade. I onda su vezano za vodu. Pitanje je kako je, pošto su izgledne dugotrajne suše, to su klimatolozi najavili, mi smo među najpogođenijima, mi znam znate li, ali mi smo nekako proglašeni trećom najranjivijom zemljom u Evropskoj uniji u pogledu izloženosti klimatskim promjenama. Prema tome, ekstrema u tom smislu će biti. E sad, ako imate takve dugotrajne suše, onda je pitanje, pa kao, šta će biti naše domaće životinje, divlje životinje, hoće li biti pomor među njima zato što su žedne? To je vezano i sa sljedećim pitanjem, kako će se u skoroj budućnosti gasiti šumski požar? Jer kad nastane šumski požar, vi danas pozovete kanader i onu vatrogasnu ekipu koja dojuri s kamionima, međutim, bez fosilnih goriva to ne funkcionira. Prema tome, sada je moguće nešto napraviti planski, u tom smislu dok ima fosilnih goriva, gdje se može uspostaviti sustav lokvi oko naselja, da ih brani od požara i da im se ima voda na licu mjesta za poprskati nešto što gori, da imaju divlje životinje gdje se ići popiti nešto, a to, te se lokve pune zimi kad će biti oborina, nije ukupni problem ukupna količina godišnja oborina, nego je problem što će biti strašna neravnomjernost. Zimi će nam puno padati, ako ih to što će past ne hvatamo, to će biti izgubljeno. Ako ih uhvatimo, pa nešto će ostati, se očuvati za preko ljeta. I to bi se trebalo sad raditi, koliko se o tome uopće hoće razgovarati. Sigurnost opskrbe energijom, to su pitanja istavu za koje moralo znati odgovore, najpomenije, najosjetljivije. Kako se planira kontrolirati održivo korištenje drvne mase u vrijeme sve skuplje električne energije i procesa napuštanja fosilnih goriva? Kad poraste cijena struje, poraste cijena fosilnih goriva, svi će se okrenuti drvnoj masi, odnosno svi će poći u šumu da sijeku drva. Ako pustimo da se to odvija nekontrolirano, onda ne samo da ćemo uskoro izgubiti šume, nego ćemo uskoro izgubiti i plodno tlo, jer će ga odnijeti erozija, izgubit ćemo vodu u podzemlju, jer korijeni sustav djeluje kao nekakva spužva i zadržava vodu, onu koja padne u vrijeme kada ima oborina. Dakle, to je jedna opća katastrofa koju bi izazvali sa nekontroliranom sječom, to je praktično sudbina uskršnjih otoka, samo preslikana ovdje. Onda pitanje i kako će se komunalna i prometna infrastruktura održavati bez fosilnih goriva? Pogledajte šta se sad radi. Mi sad, evo, ovog časa se planira nova cesta, prema Vrbniku od mosta. Imate u Vinodolskoj dolini se planira autocesta nova. Sve se računa kao da će biti prometa više. A činjenica je da zbog spašavanja djece moramo napustiti fosilna goriva. Da ne govorim kojom brzinom. I sad, očigledno je potpuno nesravnavanje planova između nekakvih ministarstava koje bi trebalo znati nešto o klimi i ministarstva onog ministra Butkovića koje okolo gradi i samo se hvali milionima koje uložio u ovo, u ono, što uopće neće trebati ako mi budemo htjeli išta napraviti u korist djece. I to su apsurdi. E, a sad drugi je proces održavanja te infrastrukture. Vi sada imate i bagere i robokopače i ne znam šta da intervenirate. Mi smo sagradili te infrastrukture tako da možemo podmiriti i sve one goste koji dolaze samo na 2-3 mjeseca preko ljeta. To znači da umjesto za, ne znam, vodu da imate ovoliku cijev, mi imamo ovoliku. I troškovi održavanja cijelo vrijeme idu gore, a troškovi prihoda su prihoda, odnosno izvori prihoda će vjerojatno ići na dole. Zbog napuštanja fosilnih goriva, promet se smanjuje, dolazak gostiju, to je neminovno, to nam slijedi. I mi i dalje ulažemo u to, ne propitujemo naše projekte.
da li nešto ima smisla, s obzirom, eto, da smo se čak i unutar Evropske unije obvezali da ćemo 2050. biti na nula sa emisijama. Znači, napušteno fosilna goriva. Da ne kažem da je to prekasno, da bi trebalo biti za 8 godina, ali i za tamo, ono, do 50. je to besmisleno rada. E sad, ovo su mogući naredni koraci, mi smo govorili o njima. To su proglašenje klimatskog izvanrednog stanja. To je nešto što izgleda možda kod nas čudno ovako, kaže kako ćemo sad klimatsko izvanredno stanje proglasiti da bi mogli nešto napraviti ekstra što nije u našim planovima i tako dalje. Međutim, ono što treba znati, da već milijarda ljudi u svijetu živi u administrativnim jedinicama koje su proglasile izvanredno klimatsko stanje. Dakle, na tome se radi. Onda, jasno je da bi trebalo napraviti neku grupu ljudi koja će analizirati ranjivosti otoka Krka. Bilo pri jedinicama lokalne samouprave, bilo pri, na razini otoka, da se vidi šta ćemo mi uraditi, kako da se pripremimo za ono što znamo da dolazi. Ne možete utvrditi da se ništa ne zna. Onda postoji i u okviru Evropskog klimatskog pakta misija adaptacija, gdje se zamišlja da će se 150 regija i do 2030. godine financirati da izgrade svoju klimatsku otpornost. Ne znam jesu ti, to je trebalo biti baš prije nego ovog rata u Ukrajini, ne znam je li taj natječaj u toku, ali to je isto jedan od načina kako moglo se reagirati. Zatim, formiranje klimatske skupštine građana. Naprosto, ovo sada što imamo kao nekakva općinska vijeća, pa su unutra političke stranke, pa su one, neko je ovog sa nekim radnim iskustvom, neko ga nema, neko razumije ove probleme, neko ne. Ovo je nadpolitička tema. Ovo je spašavanje djece. Nema tu sad koje si političke stranke i zato su i Evropski pakt za klimu preporuča svima skupštine građana, znači gdje će se odabrati ljudi koji za pojedinu oblast su eksperti, bez obzira jesu u penziji, nisu u penziji, odakle se dolaze, koje su političke stranke, apsolutno nevažno, ali da razgovaraju meritorno o problemima koji su međusobno uvijek isprepleteni. Znači, nije dovoljna jedna struka. Uvijek se mora usporediti sa onim strukama drugim i to se pokazalo, koga zanima, neka čita iskustva Gdanjska i kako su oni sa svojom poplavom izašli na kraj i tako dalje, gdje su upravo te klimatske skupštine su napravile ono ozbiljan korak naprijed u rješavanju problema. Ajmo mi sad, koliko je to, dobro. Ja ću sad pokušati da vas spojim, valjda ću uspjeti, sa tranzicijskim središtem za Hrvatsku. Da vidite da postoje u Hrvatskoj već organizacije koje puno rade i koje su dobro međunarodno povezane. I trebalo bi da jedan od pozvanih da objasni šta će se dešavati sad u petom mjesecu, će u Križevcima biti jedan trodnevni skup. Naša ideja bila da ovdje sjede načelnici ili jedinica lokalne samouprave, da ih pozovemo, da dođu tamo, da slušaju šta se radi, jer to će biti sa međunarodnim karakterom. Ali nemam koga pozvati. Međutim, mi ćemo ići tamo. Ali evo, da pokušamo da to napravimo. Exit. Evo, sad sam to napravio. Started screen sharing. Imamo te. Imate, ajde. Ja sam te predstavio, rekao sam ko si ti, pa tako ti možeš još malo koliko želiš da sebe predstaviš i onda... Može, evo, pozdrav svima. Ja vas ne vidim, nažalost.
bilo bi super da imamo kameru neku da je okrenuta, da je vidim s kim pričam, ali da mislim čitam. Zorane, možeš mi reći s kim pričam, da mi ti kažeš malo koju publiku? O, nisam čuo. Aha. Da mi kažeš kome se obraćam, jer ne vidim publiku. Ne, da, ne vidiš publiku, uglavnom ovdje su, ima nas neki desetak, 15, to je, su ljudi iz jedinica lokalne samouprave i nas tradicionaša, ima čak i međunarodnog karaktera, jer ovdje ima nekoliko ljudi iz Švicarske i Njemačke i tako. Evo Izabela, našla se da malo spustila. Evo, ja moram ovdje, ja spustim Izabelu. Pa da vas vidim, ljudi. E sad je lakše. Dobro. Sad je lakše. Ajde. Ok, pozdrav svima. Ja sam Irena Borovina, živim u Zagrebu, živio sam u kvartu Urbani, sad živim malo dalje na selu u Brezovici. I sad ću vam podijeliti prezentaciju jednu koju me Zoranica može da nam daje. Čime se ja to bavim? Ona se vjerojatno ubio sa pričom o klimatskim promjenama. Ja kad joj slušam, ona steže mi se u grlu i u srcu. Ali onda je super kad ja dođem posle njega, jer ja mogu dati neku pozitivnu pozitivno okrenuti, ajmo reći, taj film koji može se ona napriča. Tako da, evo, čime se ja bavim je pozicija, a kaže da je to eksperiment koji priča drugačiju priču od budućnosti. Meni se ta tranzicija dogodila kad sam postala mama i kad sam počela više promišljati o tome kuda ide ovaj svijet, jer se brinemo naravno za djecu koje je taj svijet postavljen. Živjela sam u jednom kvartu, znači s Pizopani, na zapadu dijelu Zagreba, koji su imali ovaj prvić gdje sam ja svakodnevno šetala sa djetetom i nije mi bilo jasno zašto taj prvić mora tako sivo izgledati, zašto druge mame uopće ne primjećuju da postoji taj prvić i zašto neko ne posadi na tom prviću cvijeće i poboja to da bude živahno, da se mi biti druže. I dobila sam odgovor kad sam pokretala udrugu koju sam s prijateljicama htjela voditi na kreativne radionice, koja je baš fizika prviča, evo, poslao mi život da sam bila pozvana na projekciju filma u tranziciji. Ovo je dolje mala slikica koja kaže Mission 2.0. Znači, taj film govori o pokretu svjetskom u kojem ljudi skuže ok, mi smo ti koji smo čekali, znači neće nitko drugi mjesto nas doći posaditi cvijeće i početi se družiti na nekim pustim prvićima, nego mi moramo to, mi koji smo to primijetili, taj nedostatak, mi moramo pokrenuti takve stvari. I film govori, imate ga na YouTube, ima hrvatske titlove, može se pogledati, sat vremena po kraju, ja tako izgledila. Znači, te 2013. je mene to je preokrenulo i mi smo na tom krviću napravili tu prvu akciju gdje smo pozvali jednostavno ljude iz zajednice da donesu cvijet, lopaticu, sok, kolač, pesteku i da dođu na taj krvić se družiti i da mi zajedničkim stanama taj krvić preuredimo. I pitali smo naravno za dozvolu, nismo ništa to htjeli raditi bez dozvole lokalnog vlasnika, da smo se dogovorili za zrinuti, mislim da sam odborom, oni su rekli, ma da pače, ako se ne uništava, dobro došlo. Tako da iz tog jednog sivog trebića koji mi pokrenuo i filma koji je pokazao da ima ljudi koji razmišljaju kao ja u cijelom svijetu, je nastalo sve ovo. Znači, prva naša podrška je povezana sa OPG-ovima, kod kojih mi odlazimo u sarnu, verbu, zajedno slavimo, ručamo, pjevamo, svašta radionice izvodimo, znači, na OPG-ovima. Ne bi li povezali ljude sa ljudima koji za nas proizvode hranu. I oni nam dva puta tjedno donose u grad hranu. Tako da mi sve manje kupujemo u dućanima, a sve više znači jedemo hranu koju kupujemo od tih ljudi.
Ovo su neke aktivnosti koje su se razvile, znači da ste vidimo koji je mali prostor od svega 78 kvadrata na dvije prostorije. U tom malom prostorčiću koju mi znamo po tržišnoj ceni, znači nemamo grad zala, odnosno imamo baš neku podršku. Oko toga plaćamo industrijske režije. U tom prostoru se proizvede znači 1000 događaja u jednoj godini i ima 50, preko 50 volontera koji izvode neke radionice. Imamo i razmjenu knjige, razmjenu odjeće, učimo razne vještine poput heklanja, kuhanja, popravljanja stvari, do nekih kreativnih poput slikanja, izgleda keramike itd. Pošto sam se preselila u godinu dana u Prezovicu, u obiteljsku kuću koju sam naslijedila, na kako smo se uredili stan, a u prizemlju prekrasan prostor od 90 kvadrata, koji smo mogli eto iznajmiti za neki dućan, kafić, šta god, uzima 2000 eura od džepa, onda smo rekli, ali Prezovica isto nema nikakvih sadržaja, ali za sve sa djetom pomišići i graditi. No smo rekli, pa napravit ćemo još jedan društveni centar, sad to znamo, imamo 40-godišnje iskustvo i napravili smo to na 6.3. je bilo otvorenje i krećemo se tu da će za početak jednom mjesečno se tu događati predstava za jedna predstava za djecu, jedan koncert za odrasle, pa plus radionice, odnosno o tome što će ljudi htjeti da se tu događa. A to je sve počelo zbog ovoga, znači on se zove Rob Hawkins i on je pokrenuo taj tranzicijski pokret. U stvari je, razmišljajući o klimatskim promjenama, shvatio da ako ćemo čekati vlasti, biti će premalo i prekasno. Ako ćemo djelovati kao pojedinci, biti će premalo. A ako ćemo djelovati kao zajednice, moglo bi biti dovoljno i na vrijeme. Tako da, vođen time, on je u svom gradiću pokrenuo projekt gdje su ljudi jednostavno kucali jednim drugima, išli su od vrata do vrata i pitali Bog, kak si, kak ti, jer bih htio se uključiti u grupu, pričamo o energiji, vodi, hrani, kompostiranju, koliko otpada proizvodimo. I neki ljudi su rekli da, neki ne, i oni su tako napravili te male partnerske grupice koje su jednostavno pričale o tim problemima koji su ih mučili i kako ih poboljšati. Jedni drugima su dali savjete, neki znao više, neki manje. I ono što su oni poučili, u stvari je bilo to da su stvorili te male zajednice ljudi koji su se počeli više družiti i biti povezani, evo, tih razgovora, ono su tu došli projekti poput zajedničkih vrtova, plantaža, lješnjaka, stvorili su taj nekakav Lincoln center gdje su promovirali male biznise, gdje se bavili recikliranjem, popravcima bicikla i rade svakako nekakve evente na kojima se zajednica nalazi i rade, znači u svakom kvartu, u svakoj zajednici će to biti drugi problem i drugi način možda kako se rješava, ali ima puno primjera koji su primjenjivi u svim zajednicama. Znači, onda iz tog pokreta, pošto je nastalo, počelo nastajati puno tih malih zajednica, čak neke nisu ni znale da se taj pokret zove tranzicija, nego je to prirodno i njima došla ista ta misa. I ti ljudi su se počeli povezivati, tako su nastali ovi hapstersi. To su u stvari hubovi po raznim državama i ti ljudi koji su onda pokrenuli tranziciju u svojim državama su kao nekom hub koji je kao neko sjedište, središte. I onda se oni zajedno su dolazili treninge, kako učiti druge ljude da potiču male zajednice. Pa je tako nastao i hrvatski hub, to smo ga zovemo tranzicijsko središte za Hrvatsku. Tu su pokrenuli Nenad i Joga, tada 2013. kad su još ukazivali taj film koji sam ja vidjela, a kasnije su me proglasili koordinatoricom, to je tranzicijsko središte, budući se bavim, znači, pošto je moja tranzicijska inicijativa vrlo uspješna, često mi ljudi dolaze po savjetu kako da imamo pokrenuo nešto slično u svom kvartu.
Pa ja evo kao koordinatorica radim taj posao da im pomažem i po kretanju i mentaliranih tehnologija. Još jedna stvar koja je važna spomenuti je osnaživanje lokalnih zajednica, to vidite vaša TSP, kada bi se jedna ovdje kampanju starog stavla, koju su morali odrezati jer je bilo bolesno, ali iz njega je potjerala mladica, nova prilika za novi život iz nečeg starog i tu smo se svi preko dana okupljali i razgovarali na jednu događaju koji se zove osnaživanje lokalnih zajednica koji se događa svaku godinu u Križevcu. Ne znam je li Nenad tu ili će biti da pozove ljude na to, ali da budu da će mi Gorana. Reci mi, je li možeš ga prebaciti na njega ili? On se treba isto spojiti. Ali si jesi zvao njega? Sad ću ga ja dati. Ajde, zove ga pa ćemo ga uključiti, ali da pozove na zmiđenje. Može, on ću dalje još malo. Ovo su neke, znači mi zovemo transicijative, to su stavite pozicijske inicijative koje pomažu znači, ljudima da iz te tranzicije taj prelazak iz ovog društva koje je neodrživo, koje koristi posebna goriva, koje kupuje hranu za pakiranu plastiku iz supermarketa, hrani se bananama i avokadom, ne zna kako dolaze, kako spjevaju paradajze i jagode, nego ih traže ono, u urbanskom mjesecu, u dućanima. Iz tog društva, znači da se prebacimo na ono koje prvenstveno brine sa ljude i za okoliš u kojem žive, popravljaju stare stvari, razmijenjuju stvari bez novca, rade zajedničke projekte poput društvenih vrtova ili solarnih elektrana. Znači, ovo su primjer nekih inicijativa u Hrvatskoj, u Zagrebu, znači postoji nam jako grupa u Rijeci, ima i u Puli se događa u Rijeci nešto, u Zagrebu imamo banak u Dvoru, ljudi su isto svašta rade projekcije, projekcije. U stvari se svi dionici nekako iz zajednice, ideja je kada se svi pogledaju da jedno se drugima stvaraju jednu sretnu i bolju vlastu. Evo jedan primjer, znači sutra dan se dan planeta u zemlji, a sutra je naš tradicionalni djeci cvjetnog urbana, znači ono sve kad ste vidjeli ono Siri Trgić, to mi smo odlučili da, znate da Zagreb ima popularan trg koji se zove cvjetni trg i u stvari smo mi htjeli imati svoj cvjetni trg u kvartu, znači da to sivo mjesto postane naš cvjetnjak i zato svaki godinu na njemu sadimo cvijeće. I evo ovo je event koji se događa već 10. put, znači od onog prvog sadjenog cvijeća. I danas je prošlo 10 godina i ovo je primjer šta će se sutra sve događati. Organizirano sa 0 kuna i jako malo vremena i energije. Zato što to ljudi koji nešto već rade, skoro naše udruge i svake godine su sve više nas i sve više ljudi žele da pridati tako na jednom eventu koji povećuje zajednicu, brine za okoliš, uljepšava okoliš u kojem svi živimo, onda svi veselo dođu tamo se družiti i posjetiti svoje. Eto, to je od mene to. Irena, puno ti hvala na uključenju. Je li se Nenad prijavio? Ne vidim ga. Malo časa se čuo. Ali... Ništa, je li ti možeš najaviti taj događanje u Križevcima, samo da kažeš ko je organizator i to? Mhm. Da. I kada će biti? Ekonomija zajedništva je znači udruga koja se bavi isto održivim, a evo ga, stižemo, evo, tako će vam reći. Dobro. Tebi puno hvala. Ćao, ćao, vidimo se u Križevcu. Nenade, preuzmi. Evo,
Zdravstvo svima. Ja sam Nenad Majković, javim se iz Zagreba i redim sam kolega iz Nacionalnog tranzicijskog središta. Ja sam zapravo htio vas sve pozvati na događaj koji 14. i 15. svibnja održavamo u Križevcima. Radi se o događaju koje ga organizira udruga Hrvatska permakultura, to je udruga u kojoj ja radim, i udruga za ekonomiju zajedništva iz Križevaca. Već četvrtu godinu, će biti četvrti put da radimo taj događaj. Zove se osnaživanje lokalnih zajednica zato što je to događaj namijenjen osobama koje tamo gdje žive, kako se to kaže u svojoj lokalnoj zajednici, odnosno na razini ulica, kvart, selo, o čemu vam je sada Irena vjerojatno pričala. Dakle, ljudi koji na toj razini žele djelovati da bi se u zajednici pripremali na nošenje sa suvremenim krizama koje su uzrokovane s jedne strane iscrpljivanjem resursa, energenata, s druge strane ekonomskom krizom, a vidimo da to može i eskalirati i u onu vrstu krize kako smo mi ovdje iskusili prije 20 godina. Ove godine događaj smo usmjerili na razgovore o suradnji između takvih aktivista u zajednici. Zoran je jedan od njih. I na koji način možemo surađivati sa lokalnim vlastima. To su zapravo dva odvojena svijeta. Lokalne vlasti koje se organiziraju putem političkih stranaka na principima sukoba i lokalne građanske inicijative koje se organiziraju bezstranački ili nadstranački ili nestranački na principima suradnje. Dva svijeta, ja bih rekao. I dakle, ako među vama ima onih koji su radoznali u vezi sa istraživanjem kulture suradnje, u vezi sa istraživanjem i prakticiranjem onoga što u tranzicijskom pokretu radimo, ono što aktivisti i organizatori u zajednici kao što je Irena rade, ako želite podijeliti svoje iskustva, ako želite učiti od drugih, ja bih vas pozvao da mu se pridružite 14. i 15. svibnja u Križevcima. Ako ima bilo kakvih pitanja, Zorana, ja ću rado odgovoriti kako na tvoja pitanja, Irena, a isto tako bilo koga odgovorati. Pa, evo ja ću dati priliku ovim prisutnim u Dorani da nešto pitaju ako ih zanima, da još saznaju od vas dvoje. Ali u svakom slučaju ja vama zahvaljujem što za javljanje i prezentaciju. Imate li kakvo pitanje za Nenada ili Irenu? Uopće ljudi imaju, ali ja vidim 6, a kamera ima onako uzak kut. 12. Ovo, pa super, to je fina grupica. Ima i oni koji su već bili ranije, tako da zapravo novih danas znatno manje od toga. Međutim, ono što smo htjeli je da završimo taj ciklus okupljanja i da vidimo što ćemo dalje raditi. To ćemo sad, nakon što završimo vaše javljanje, onda ćemo se malo pokušati dogovoriti o tome. Super, znači u Dvorani su uglavnom članovi tranzicijske inicijative Otok Krk. A ne, imamo mi ovdje i međunarodnu skupinu koju je doveo Marko. A super, ne, Bog Marko, mi se još nismo uživo vidjeli, ja sam čuo za tebe, za tvoje imanje na Krku. A, a, a,
A pa čekaj. Je to, je to taj Marko, jesam dobro svoj? To je taj Marko, ali a Petru se vidio. Znaš šta, ta kamera je baš onako sitno, sitno vidim ljude, čekaj da probam nešto, da se malo povećam. Aha, da, da vidim ima poznatih lica. Dobro, ima li pitanja? Čekaj, to Petra? Petra. Petra naša, to prvo. Ok, nije niko rekao nikakvo pitanje, pa ću ja onda vama zahvaliti i onda ćemo se vidjeti u Križevcima. Ja bih tebi zahvalio, Zorane, što si omogućio da se na ovaj način javljamo. Ja znam da je svima nama tokom pandemije postalo lakše koristiti ove video veze. Osim meni. Pa i tebi je lakše, sve te češće vidimo. A uglavnom, htio sam reći da je ovakav način komunikacije nama u Tranzicijskom pokretu zapravo jako koristan, zato što možemo održavati veze i odnose širom svijeta, Europe i ovdje na Balkanu, bez da putujemo. I to onda znači da imamo manje troškove, da imamo manje ekološki otisak. Dakle, ja bih tebe i tvoju ekipu ohrabrio da nastavite na ovaj način organizirati događaje. Evo, to bi bila moja završna drpirena. Još mi reci, to sam zaboravio da te pitam, vezano za do sada prijavljene sudionike, jel mi možeš reći, jesu samo iz Hrvatske ili ih ima? Biće nas iz Hrvatske, Srbije sigurno, a možda i iz drugih država, pa dakle, naše dvije organizacije, Udruga za ekonomiju zajedništva i Hrvatska prepa kultura, mi imamo dvije različite mreže ljudi iz Hrvatske, Bosne, Srbije, Crne Gore i zovemo ih sve, a sad tko će se odazvati vidjet ćemo. Isto tako da napomenem, mi će moguće sudjelovati preko ekrana, mi to tako već godinama radimo. Znači, tko ne može ili ne želi putovati u Križevce, može se preko ekrana uključiti u događaj. Odlično. Dobro, onda... Evo, još bi samo možda da Irena kaže završno. Dobro. Pa ja sam se napričala dok ti došao. Pa ništa, želim da lijepo radite, da smislite neke super planove ideje, da smo vas malo potaknuli i motivirali sa ovom pričom i da se vidimo u Križevcima. Hvala vam, ajde, čao, čao. Ja, svima. Zorane, ajde, staj, sad me još da tebe vidim, dođu pred kameru, mahni mi. Eto, vidiš, super. Bolo. Ajde. Ćao. Eto, ono što smo mi htjeli znati nakon ovih pet razgovora je da imamo neki stav ljudi šta želi da se, kako želi da se nastavi raditi na suočavanju sa klimatskom krizom. I mi smo nekoliko pitanja postavili i ono malo ljudi koliko je u suštini do sada o tome razgovaralo je bilo, da žele da se nastavi razgovori i planiraju akcije na jačanju samodostatnosti i otpornosti otočana na klimatsku krizu i s njom povezane druge krize. Vjerojatno će najprije nastupiti financijska kriza, jer to je čim stane rast, a sada je i zbog rata u Ukrajini i zbog poremećaja s energijom, to počne padati. Odmah se je nemoguće vraćati dugove jer nema prihoda i tu se može očekivati da će i onako s kreditima preopterećen globalni sustav jednostavno početi da puca financijski po šavovima i ko zna na što će to izaći. To je isto jedna velika prijetnja za sigurnost prehrane stanovništva jer tada prestaju plaćanja, a kad nema plaćanja onda ne možete dobaviti robu. I onda kad imate ovako otok koji
praktično 90% ili 90 i više posto svoje hrane dobavlja izvana, onda imate problem. Dakle, to je nešto što trebalo raditi na tome. Ima načina kako se to radi, ima primjera iz svijeta. Ne znam, ja sam bio malo odsutan jer su me zvali van. Da li se govorilo o alternativnim valutama? Toga ima puno po svijetu, gdje se ljudi dogovore da će imati neki oblik plaćanja međusobno lokalno, bez banaka ovih vanjskih i tako. Znači, sve se to može raditi, to prakticirano, postoje priručnici i sve, ali moramo početi razgovarati o tome što želimo raditi i da nam to treba. Ako nam ne treba, onda ćemo se s krizom suočavati uvijek kaotično i onda ćemo raditi onakve, recimo, gafove kakvi se sad događaju. Pa, evo, ja ću vam to ilustrirati, bez obzira što vjerovatno se mnogima neće sviditi primjer. Ali evo, sada smo imali poremećaj u opskrbi sa energijom u zemlji zbog toga što je nastupio rat u Ukrajini, pa je nema plina, ovamo, ona. I sad, onda je vlada, kad se ljudi počeli buniti, pa zašto rastu cijene benzina, nafti, ovome, onome, hrani, tražili od vlade da smanjuje PDV, da smanjuje, da nekako ograniči povećavanje cijena goriva, i on su sva izdvajanja iz cijene goriva smanjivali. To izgleda jako dobro i nama je, kad točimo gorivo, to sve jako godi. Međutim, istovremeno se planiraju nova istraživačka polja za naftu i plin po svuda, i na moru i na kopnu. I sad, šta se dešava? Daću vam jedan drugi primjer kao uvod. Zamislite situaciju. Imate nekog ko je ovisnik o drogi. Recimo, o heroinu. I sad, svaka ovisnost je vrlo veliki problem za sredinu u kojoj se događa. Znači, oni ovisnici heroinski, oni su cijeloj obitelji nikakvi, oni imaju doslovno pate ako to nemaju. I sad se oni jave državi da im pomogne, da oni ne mogu plaćati tako skup heroin kakav je 100% skuplji u državi, da oni trebaju pomoć. I da država, recimo, izdvoji novce i da im neka se pomognu da ne pate. E sad, sufinanciranje ili subvencioniranje fosilnih goriva kroz to što se olakšava pristup bušenju, kroz toga što se djeluje na cijenu, je zapravo subvencioniranje zadržavanja naše ovisnosti o korporacijama koje su na tome masovno zaradile i koje su zapravo svih 26 klimatskih konferencija učinile propalim, a nije subvencioniranje aktivnosti koje će nas u konačnici učiniti sposobnima da živimo i bez fosilnih goriva, što nam je, da kažem, upisano u zvijezdama. Mi ne možemo to ne htjeti. To će nam se jednostavno dogoditi. I tu su ti apsurdi. Ako razmišljate kratkoročno, onda zadovoljavate politički, onaj buni se, neko digo ruku, ja meni skupo gorivo, zadovolji ga. Ali nedostaje onda novac za prilagodbe, jer država nema neograničeno novac. I te prioritete poredati u glavi, to se očigledno još u našem društvu ne dešava zato što nema razgovora o tome. Što se ne vide međusobno djelovanje. Praktično, zagovaranje rasta je zagovaranje napada na habitat djece. Vi to drugčije ne možete nastaviti. Sigurnost opskrbe gorivom samo povećava sigurnost emisija stakleničkih plinova. Umjesto da ga suzbija. Tako da imate vrlo apsurdne, u današnjem, da kažem, sustavu funkcioniranja koji traži stalni rast, traži stalno da svi imamo sve ove, da kažem, benefite koje suvremena tehnologija koristi, to izgleda kao da treba podržati. Međutim,
mi ne možemo htjeti da ne ostanemo bez fosilnih goriva naprosto zato što mi moramo prestati trošiti 10 miliona tona dnevno tih goriva, što je danas u svijetu slučaj. I to jednostavno nestaje. To mi u godinu dana potrošimo fosilnih goriva koja su nastajala 5 milijuna godina. I to ne možete beskrajno raditi, zemlja je mala kugla, gotovo. I zašto se ne može u razumna bića kao što su ljudi, navodno, dogovoriti da se počnu organizirano pripremati za situaciju koja neminovno nastupa. A usput bi spasili djecu ako to naprave brzo. I to su osnovna pitanja koja se pred nas postavlja. Jer sad ovo i ove druge, ne znam, pitanja da li trebam čitati, recimo, koliko bi često trebalo konzultirati stanovništvo o potrebnim akcijama na o jačanju samodostatnosti i otpornosti. I ljudi su tražili kvartalno, pa i češće u vrijeme aktualnih kriza. I to je činjenica. Mi praktično komunikaciju, evo ovdje ću vam jednu tajnu, mi praktično nismo uspjeli da, otkad postojimo kao tranzicijska inicijativa, rekao sam već postojimo 6 godina, a u svakom slučaju barem 3 godine unatrag smo mi aktivno htjeli da razgovaramo sa vijećima, općinskim vijećima o tome. Mi nismo dobili termin. Što će vam oni? Pa, mislim, oni su izabrani predstavnici koji bi trebali organizirati rad u zajednici. Mi nismo tu priliku dobili, što je, nije to. Pa to nije čudno, nemaju profit od nas. Pa dobro, to je dobro, nemaju profit od nas, ali svako ima svoje dijete, svako ima svoje unuke, svako ima neku sliku šta želi od budućnosti, ako mu kažete koja budućnost nije moguća, jer ovo sad što se radi, to je budućnost, to je, evo to ću vam i pokazati baš na jednom slajdu, to su neki, su to zgodno rekli. Evo, pazite, vi imate situaciju da je 15.000 znanstvenika potpisalo drugo znanstveno upozorenje čovječanstvu. Pa je onda lani to napravilo crveni alarm za čovječanstvo, međunarodni panel za klimatske promjene. I jel vi išta osjećate da je to ušlo u politički diskurs u našoj zemlji? To je se već odavno ušlo u Hrvatskoj, još prije 20 godina, sa ovim kasnijim, mi ljudi. Pa ne, ali kažem, sve se to zna, pazite, to je zato je onaj prvi slajd bio don't look up moment, takav. Sve se zna ovo, šta slijedi, sve to najavljeno. Evo, jedna od najprodavanijih knjiga na svijetu. A to su granice rasta. Evo, ove godine 50 godina od kad je izašla. Sve ovo praktično, matematički, točno, to se radilo na najvećim kompjuterima svojevremeno u Americi. Izračuni šta će biti sa prirodnim svijetom, šta sa resursima, ovo, ono. I to se dešava upravo onako kako su prije 50 godina to izračunali. I zna se da onakav eksponencijalni rast ne postoji u prirodi kao stalna pojava, jer ne može postojati. I ovo što se raste, to mora prestati. I sad, o tome niko neće ni razgovarati, da je to neminovnost, da je to će nam se svaliti na glavu, šta god mi učinimo. Tako da, eto, to su stvari s kojima smo mi i razgovarali. Kaže, sada je utopija promijenila strane. Utopisti su oni koji vjeruju da se može nastaviti raditi kao do sada, dok su realisti oni koji već rade na provođenju tranzicije i na izgradnji lokalne otpornosti na krize. Na horizontu naše generacije je kolaps. Ali kolaps nije kraj, to je tek početak naše budućnosti. Tu, s tim se moramo početi miriti, a očigledno premalo je oni koji su se spremni s tim sočiti. Dovoljan jedan. Da, a imamo Antonio Guterres kaže na klimatske aktiviste se ponekad ukazuje kao na opasne radikale.
Ali istinski opasni radikali su države koje povećavaju proizvodnju fosilnih goriva. Investiranje u novu infrastrukturu za fosilna goriva je moralno i ekonomsko ludlo. To vrijedi i za ove naše investicije u autoceste i sad u tunele Učka, sad kada se zna da će prometa mora biti manje. Potpisala Evropa da ne da se odreći fosilnih goriva. Ako neko misli da može na struju, to se vara. To nikad neće biti ni približno isto kao što je bilo s fosilnim gorivom. Mogu vam objasniti zašto, ali i pokazati čak šta bi trebalo napraviti da se, kad bi se sva energija, ne znam da li znate, ali u svijetu je nešto manje od 20% energije u vidu električne energije. Znači, ukupna potrošnja energije, ovo sve što se industrija loži na razne načine, 20% je električna energija. A od tih 20% električne energije, najveći dio se proizvodi fosilnim gorivima. A ono što se može umnožiti kao solari, vjetar i tako dalje, to je trenutno 3,3%. Znači, vi ako hoćete imati, imate iluziju da će se te napraviti nešto, sad ćete pobacati po poljima panele, može, prekasno. Mi za 8 godina to moramo napustiti, fosilna goriva, a za 8 godina dokraditi ovaj manjak je nemoguće. Nemoguće nije samo da ćete fizički napraviti, nego nemoguće ima resurse. Ima dvije pojave što bi moralo, to mogu pokazati koliko puta bi trebalo Evo, pogledajte, da potpuno zamijeniti fosilna goriva sa obnovljivim izvorima energije, to pazite, ovo je Međunarodna energetska agencija je vidjela s čime se manipulira, da je to moguće. One nisu rekli je li to moguće ili ne, nego samo rekli da bi bilo potrebno ekstrakciju sirovina do 2040. godine povećati u odnosu na 2020. litijuma 42 puta, grafita 25 puta, kobalta 21 put, nikla 19 puta, rijetke zemlje 7 puta. Toga nema. Nema to. A da ima, to se može eksploatirati, odnosno ekstrahirati, jedino uz upotrebu fosilnih goriva. Jer to ne možete iskopati na mišiće. To mora ići na nešto. To nema bagera na struju, onih robokopača i ne znam čega sve ne, da se to sve istransportira do tvornica i tako. Tako da je to mi smo se zatekli, mi odgađamo suočavanje s tim desetljećima. I sad kad je to došlo, sad smo u čudu i sad niko neće ni slušati o tome. A klinici ovise od toga šta ćemo sad napraviti ili nikad. A šta ćemo mi napraviti? A mi šta ćemo napraviti? Evo, sad ja sam tu praktično ostao bez municije. Mi smo proveli 5 ovih slabo posjećenih razgovora. Imamo i današnji slučaj, svi su pozvani, svaki načelnik je dobio e-mail da će ovo biti, niko nije došao. Jedini načelnik koji se pojavio na ovim razgovorima je bio gospodin Danijel Strčić, načelnik Punta. I ja njemu stvarno zahvaljujem za to što je on jedini se pojavio. Ali ovo je problem svih. Ovo nije stvar za prepustiti nama. Mi nemamo tu mogućnost utjecaja na javnost. To je kao što je kod COVID-a. Bilo da su svi uključili se, pa su bile, da su bile nekakve civilna zaštita, pa ovo, pa ono. Za objektivno puno manji problem nego što ga imamo sad, sa klimatskom krizom. A neće niko razgovarati o tome. I to je ono, don't look up, ne gledaj komet leti na zemlju, rastuće. Nije to krive ljude, svi smo pozvani. Možda baš takvi neki ljudi šetaju po cesti od važnosti i od značaja, ali takve ljude se ne čuje. Znam, ali... Kao da recimo sada primjer, ovdje u dvorani sjedi neko ko vam može napraviti revoluciju u ovom o čemu mi danas pričamo. I pokazat čitavom svijetu da jedne male Hrvatske može nastati eksplozija u razvoju ovakvog jednog projekta.
da li ćete vi sada u to vjerovati ili ne, da li će neko ovdje u dvorani to vjerovati ili ne, ja to ne znam, samo znam jedno sigurno, da to funkcionira, da je to ovdje trenutačno na Krku, da je to aktuelno, da je to broj jedan u svijetu, znači nešto što je nagrađeno od projekta Ujedinjenih nacija, da je to što tiče Greenfield fundacija broj jedan u svijetu i takvi ljudi su ovdje na Krku. A o čemu se radi? Radi se o komunikaciji, o tranziciji, o nama ljudima koji svakodnevno funkcioniramo i na nama je da počnemo step by step provoditi neke određene korake u tom pravcu. I da ću vam reći nešto iskreno. Dugo godina su rađeni u tome. I naveo sam se ovako brdo prezentacija gdje su puno pitanja, puno sumnje, puno nerazumijevanja šta će biti, kako će biti, zašto će biti, kako ćemo ovako, kako ćemo onako. Vrlo jednostavno. Odmah trebamo početi raditi u tom pravcu. Ne čekati. Sad ćemo se sastajati po Hrvatskoj, tamo neke aviončiće raditi, kopati neke vrtove, ovo, ono, to je sporo. To je presporo. Postoji nešto što je već implementirano u naše društvo, znači to se već radi u Hrvatskoj. Ali mi smo ti ljudi koji komunikacijom dolazimo do novih ljudi i stvaramo nove procese. E sad, kome se to sviđa, kome se ne, ja ću početi od svoje vlastite kuće. Kod mene više u kući nema, recimo, primjer kemijskih proizvoda. Ja sam to bacio prije 20 godina. 20 godina. I sada dolazi neko meni u život gdje mene ide uvjeravati kako bi ja trebao nešto mijenjati. Ja sam to 20 godina promijenio. Ali kako? Kako? S nekim ljudima iz 20 godina komuniciram i još ne razumiju ovo što ja sam pričao. Znači, to je sad, sada idemo pričati nešto dalje. U svijetu danas postoje ljudi koji su jako dobro plaćeni samo da pričaju priče. Znate? I takve neke firme koje imaju plan i program razvoja ekologije, oni su jako zainteresirani za te ljude. Kod nas to niko ne prepoznaje. O, gradonačelnici, župani, ko su ti ljudi? To su samo neke male, sitne ribice tamo nekih autoriteta koje mi pometamo ovako. Nema ih više. Mislim, problem je što činjenica je da mali ljudi bi mogli učiniti puno kad bi napravili iskorak iz službenog sustava. Znači, lokalizacija. Međutim, nemate naprosto suradnika za tako masovnu lokalizaciju. Ne radi se ovdje u suradnicima samo ovdje u Hrvatskoj. Mi ne tražimo pametnu osobu ovdje u Hrvatskoj. Mi tražimo pametne ljude po svijetu. Pa dobro, ali šta oni mogu napraviti kad službeni... Ne, pa vidite da proces ne ide. Okej, ne ide proces, kako ne? On se razvija čitao vrijeme, samo pojedini ljudi u našoj državi kasne, ne razumiju. Pa to je osnovni problem. Mi ljudima objašnjavamo taj sistem. Ne razumiju.